Ruski novac oduzet je i zamrznut prije 3 godine, ali Europa još uvijek ne može skupiti hrabrost da ga oduzme. Barem da nadoknadi pomoć Ukrajini. Europa je vrlo uplašena. I to s pravom. Pogledajmo ovaj problem s pravne perspektive. Mnogi komercijalni ugovori potpisani su između Rusije i Europe. Službeno nema rata. Nitko nije objavio rat. I odjednom, Europska unija oduzima ruski novac. S pravnog stajališta, to je kazneno djelo. To je kršenje pravila neprobojljivosti tuđe imovine. Mnogi investitori i depozitari iz različitih zemalja koji imaju novac i imovinu u Europi shvatit će da im se može postupati na isti način. Sve im je oduzeto bez pravnog osnova. U kršenju pravila i zakona. Pa kakav je onda smisao ulaganja novca u Europu ako nema garancija njegove sigurnosti? Ako Europa oduzme ruski novac, unišit će vlastite temelje.